Olimpijske igre mladih u Singapuru su završene. Projekt vrijedan 30 milijuna dolara za sportaše između 14. i 18. godine, tako će tek u skoroj, vjerujem u budućnosti, znati ima li svoju budućnost uopće u kalendaru svjetskih natjecanja. No, i u ovom premijernom dijelu, na Dalekom istoku, hrvatski sportaši kući se vraćaju s velikim uspjehom. 4 osvojene medalje. Plivač Ivan Capan osvojio zlatnu medalju na 50 metara prsno. Srebro su osvojili košarkaši, a dvije bronce, judašica Barbara Matić. Naša delegacija stigla je ovog vikenda kući predvođena ponosnim vođom misije naše delegacije, Damirom Šegotom. Za početak dojmovi prvog čovjeka našeg sporta, Zlatko Mateša. Da, to je stvarno povijesni trenutak prve olimpijske igre mladih i jedan veliki športski rezultat, ali isto tako i naš ponos na njihovo ponašanje, na sve ono što se događalo u Singapuru, jer tu mi zapravo vidimo i jednu jezgru za olimpijske igre u Riju. To je ona športska budućnost Hrvatske. Ja sam osvojila dvije medalje u judu, jednu u pojedinačnom i jednu u ekipnom natjecanju. U pojedinačnom sam se trebala boriti, tu se bila su veća očekivanja nego na ekipnom meču, jer sam na ekipnom meču bila ozlijeđena. Kako je bilo u Singapuru? Odlično, sve sučeno. Evo, osvojio sam zlato na isplivanja na 50 prsno. Eto, iznenađen sam se bio rezultatom, nisam očekivao prvo mjesto nikako i tako sam oduševljen i eto, iznenađen. Sa ekipom si se super uklopio u Singapuru. Jesam, pa vidite i tu. Hvala ti puno. Ništa.